Pozdrav, ja sam novi inspektor Antonija. Danas na pregledu imam BMW serije 3 iz 2015. godine sa 2.0 dizelskim motorom i prijeđenih 96.000 km. Vozilo u odličnom stanju. Od važnije opreme izdvojio bih prednja LED svjetla, svjetla za maglu, zimski set alufoilni sa zimskim gumama. Vozilo dolazi u sport opremi. Vozilo smo provjerili uređajem za mjerenje laka. Okay. Imamo malo oštećenje na stražnjem braniku. Tu su nam i parking senzori. Ostatak karoserije u jako očuvanom stanju. Vozilo je kupljeno u Hrvatskoj, te je servisirano isključivo u ovlaštenom servisu. Sada ćemo preći na unutrašnjost vozila, koje je također u odličnom stanju. Znači, od sjedala odesio po visini, sa 400 polizača na struju, također retrovizori električno podesivi. Multifunkcionalni kožni upravljač sa tempomatom. Sada ćemo malo upaliti vozilo. Na kontrolnoj ploči ne svjetla nikakve greške. Izdvojio bih automatski klima uređaj te modove vožnje. Preći ćemo sada na stražni dio unutrašnjosti. Jako vas čuvano sve. Prtljažnom prostoru također sve uredno. Vozilo je dostupno na Neostar platformi, te ga je moguće rezervirati preko Neostar aplikacije. Vozilo je moguće financirati putem leasinga, te vozilo dolazi u 6-mjesečno Neostar jamstvo. Pozdrav!